Ovo je prvi dnevnik federalne televizije. Dobar dan, u emisiji gledajte. Hoće li BH građani plaćati skuplji plin i za koliko? Gazprom poslao Energoinvestu novu cijenu. Središte Kijeva zatresao niz snažnih eksplozija, ima i ubijenih i ranjenih. Napadi zabilježeni i u drugim dijelovima Ukrajine. Oporba iz Republike Srpske ne odustaje, traže sastanak s tužiteljima javnog tužiteljstva RS-a i ministrom unutarnjih poslova Draganom Lukačem zbog sumnje u izborne krađe. Ruski Gazprom poslao je novu cijenu plina Energoinvestu. Trenutačna cijena vrijedila je do 30. rujna. Prema novom cjenovniku, građani Federacije u predstojećoj grijnoj sezoni mogli bi plaćati veću cijenu za oko 10% zbog promjene u kretanju naftnih derivata na globalnom tržištu. Podsjećamo, Gazprom je u srpnju izvršio posljednju korekciju cijena zbog čega je plin u Federaciji poskupio za 23%. Ukrajinski glavni grad, koji je od početka rata bio relativno miran za život, napadnut je rano jutros. Središte grada zatrezao je niz snažnih eksplozija. Ubijeno je najmanje 8 osoba, a deseci su ranjeni. Dojave o napadima stižu i iz drugih dijelova Ukrajine. Sirene za zračnu uzbunu nakon dužeg vremena probudile su stanovnike glavnog grada Ukrajine. 10 minuta kasnije Kijevom su odjekivale detonacije. U Kijevu je posljednjih mjeseci vladao relativan mir, a zadnji napad na taj grad bio je u junu. Za razliku od prethodnih napada koji su uglavnom bili usmjereni na predgrađe Kijeva, u jutrošnjem su mete bile stambene zgrade u centru i historijskom dijelu grada. Raketiran je i jedan most. Neprijatelj misli da su raketni napadi efektivan vid zastrašivanja. Nisu. To su ratni zločini. Civili ginu i bivaju povrijeđeni. Ukrajina uz podršku civilizovanog svijeta teroriste koji se koriste raketama mora dovesti pred lice pravde. To će i uraditi. U gradu je obustavljen rad podzemne željeznice gdje su hiljade stanovnika potražile zaklon. Zračna uzbuna proglašena je širom Ukrajine. Napadi su prijavljeni i u drugim dijelovima Ukrajine, uključujući Ternopolj, Dnjepr, Harkov i Lavov, u kojem su utočište od borbi našli brojni stanovnici sa istoka Ukrajine. Ovo je najrašireniji niz ruskih napada od prve sedmice rata, a uslijedili su nakon eksplozije na Krimskom mostu. Ruski predsjednik Vladimir Putin održava sastanak Nacionalnog vijeća za sigurnost, a za eksploziju je optužio Ukrajinu nazivajući je terorističkim aktom. Nema sumnje, ovo je teroristički čin čiji je cilj uništavanje kritično važne civilne infrastrukture Ruske Federacije. Osmislile su ga, proveli i naredile specijalne službe Ukrajine. Utvrdili smo rutu kretanja kamiona do mjesta eksplozije. To je Bugarska, Gruzija, Armenija, Sjeverna Osetija i zatim oblast Krasnodar. Ustanovljen je identitet operativaca uključenih u organizovanje kretanja vozila. Identificirali smo pomagače i one koji su djelovali na teritoriji Ruske Federacije. Na takve, kako kažu, cinične tvrdnje o terorističkom napadu iz Kijeva odgovaraju. Postoji samo jedna teroristička država, Rusija, koja pokušava izbrisati Ukrajinu s lica zemlje. Rusija je ta kojoj je potreban sav ovaj teror, od raketnih napada do globalnih kriza izazvanih od terorističke države. Potrebna nam je jasna osuda na svim nivoima, svakog ruskog poteza koju vodi ka eskalaciji, od terorističkih napada do kriminalnih pokušaja anektiranja naših teritorija. Generalna skupština UN-a otvorit će večeras raspravu o nacrtu rezolucije kojom se osuđuje ruska aneksija 4 ukrajinske regije, dok zapadne sile žele naglasiti međunarodnu izolaciju Moskve. Odluka da se pitanje iznese pred Generalnu skupštinu, gdje niko nema pravo veta, donesena je nakon što je Rusija upotrijebila svoj veto na sjednici Vijeća sigurnosti UN-a da bi blokirala sličan prijedlog. Predstavnici oporbenih partija iz Republike Srpske tražili su sastanke s Miodragom Bajićem, glavnim tužiteljem u javnom tužiteljstvu RS-a zbog, kako navode, izborne krađe. Nebojša Vukanović kaže kako je jasno da se radi o organiziranom kriminalu tijekom izbora, te ako tužitelji neće raditi, oporba će pozvati građane da se okupe ispred zgrade tužiteljstva. Traže i hitan sastanak s ministrom unutarnjih poslova RS-a Draganom Lukačem.
Cilj tog sastanka je da pitamo zbog čega po službenoj dužnosti policija i tužilaštvo ne reaguju na ovo grubo kršenje i zloupotrebe izbornog zakona. Jedan organizovani kriminal, možemo slobodno reći, jednu vrstu državnog udara, jer naravno da ne postoji ni teoretska mogućnost da je slučajno da se Jelena dobija nulu glasova i da se iste zloupotrebe, ili kako žele ovi koji su to radili kazati, greške događaju u Nevesinju, u Višegradu, u Brčkom, u Prijedoru, Banja Luci, Gradišci i širom Republike Srpske. Iako Središnje izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine još nije potvrdilo rezultate općih izbora, stranke već najavljuju pregovore o novim mogućim koalicijama. Prema najavama, prva će za pregovarački stol trojka koju čine SDP, NIP i naša stranka. Čelnik HDZ-a BiH Dragan Čović najavio je početak pregovora za četvrtak, dok iz SDA kažu kako pozivnicu još nisu dobili. Ja još nisam dobio poziv od gospodina Čovića, još uvijek su to kontakti na nivou generalnih sekretara, pa evo, vrlo rado ću se sastati i sa gospodinom Čovićem. HDZ zajedno s partnerima će tražiti partnere koji jesu legitimni predstavnici druga dva naroda da pokušamo napraviti žurno vlast na svim razinama kako bi se uhvatili reformske aktivnosti, jer kaskamo već dvije, a možda i čitave četiri godine proteklog mandata. Na 8 fakulteta Univerziteta u Zenici počela je nastava u novoj akademskoj godini. Tendencija manjeg broja upisanih studenata nije zaobišla ni ovaj javni univerzitet, jedini takve vrste u Zeničko-Dobojskom kantonu. U prvu godinu prvog ciklusa upisano je 580 studenata, dok je na drugom ciklusu upisano 100 studenata, što znači da je upisano 50% manje od planiranog broja studenata. Na nekoliko studijskih programa nije bilo dovoljno upisanih studenata, te će menadžment univerziteta u suradnji s osnivačem vladom Zeničko-Dobojskog kantona u skorije vrijeme napraviti analizu i plan što uraditi sa studijskim programima za koje nema interesa studenata. To je nešto manji broj studenata u odnosu na prošlu godinu koji je rezultat mnogih problema, nedostatka studenata, odlaska mladih, vjerovatno i privatnih univerziteta. Postoji odluka vlade, ukoliko se ne upiše 20% studenata od prijavljene kvote, da taj studijski program ne može ići sa nastavom u toj akademskoj godini. Doista imamo manji broj upisanih studenata, no to ne znači da će taj trend biti nastavljen u budućnosti. Ono što mogu reći za Univerzitet u Zenici, u svakom slučaju kao javni univerzitet, je itekako perspektivan u budućnosti i to sam rekao i Brucošima. Očekujem da će iskoristiti svaku priliku koja im se pruža na Univerzitetu u Zenici kako bi završili neki od studijskih programa i na taj način bili od koristi našoj zajednici. Ekonomski fakultet Univerziteta u Sarajevu obilježava 70. obljetnicu postojanja i uspješnog rada. Svoj zlatni jubilej obilježavaće od 10. do 14. listopada s nizom aktivnosti pod nazivom 7 dana za 70 godina. Pripremljena je i monografija kao povijesni dokument koji govori o Ekonomskom fakultetu od njegovog osnutka pa sve do danas. Mi smo jedan od najstarijih fakulteta na Univerzitetu u Sarajevu, a kad je riječ o ekonomskim fakultetima u Bosni i Hercegovini, onda sasvim sigurno najstariji ekonomski fakultet. Ova čitava sedmica je posvećena događajima kojima ćemo obilježiti ovaj naš platinasti jubilej, pa smo ovdje u prostorijama fakulteta, danas otvaramo i svečanu izložbu gdje na zidovima možete vidjeti istoriju fakulteta, dakle od samog početka. Danima otvorenih vrata u Memorialnom muzeju Rodna kuća Ive Andrića, na dan kada je prije 130 godina rođen, u Travniku je počela kulturna manifestacija Andrićevi dani. Tim povodom upriličena je izložba pod nazivom Milica Babić-Andrić, život i djelo, kojom je predstavljen život i rad prve školovane kostimografinje na prostoru u bivše Jugoslavije, koja je usto bila Andrićeva životna suputnica i ljubav koju je čekao cijelog života. Za razliku od Andrića, koji je različitim povodima za života dolazio u svoj rodni grad, njegova supruga Milica, zahvaljujući izložbi Centra za kulturu iz Šamca, u kojem je 1909. godine rođena, prvi je put stigla u rodni grad Nobelovca. Uz fotografije koje svjedoče o njihovom zajedničkom životu, predstavljen je njen umjetnički rad,
koji je ostao u sjeni slavnog supruga sa kojim se vjenčala 1958. godine. To je umjetnica koja je producirala jako mnogo u teatru, ostala vidan trag u kostimografiji i pokazala je se, dakle, kao činjenica da je to bila prva akademski izobražena osoba u domenu kostimografije u bivšoj Jugoslaviji. Školovala se u Beču i Parizu i vratila se u Beograd kao prvi školovani kostimograf. Opremila je oko 300 pozorišnih predstava, baleta i opera i čak je bila pionirka na filmskoj kostimografiji. Za svoj rad dobila je niz nagrada, između ostalog prva je na Sterinom pozorju dobila nagradu za kostim. Uz ovu značajnu izložbu, a povodom godišnjice rođenja, Društvo filatelista i Zavičajni muzej promovirali su prigodnu poštansku kovertu sa specijalnim žigom na kojem su elementi Andrićevog rodnog lista. I narednih dana sve do 9. novembra u Travniku je sve u znaku Andrića. U nastavku dnevnika sportske novosti najbolja BH biciklistkinja Leila Njemčević osvojila je svjetsku maraton ligu i tako ostvarila uspjeh karijere. Liga je sastavljena od 7 utrka svjetskog kupa, a Leila je zauzela prvo mjesto s 1200 bodova, odnosno 220 bodova više od drugoplasirane Njemice Stefanije Dorn. U posljednjoj utrci natjecanja u Frejusu Leila je bila peta, ali je to bilo dovoljno da prvi put u karijeri osvoji svjetsku ligu i ostvari najveći uspjeh BH biciklizma. Nakon jučerašnjeg okupljanja, muška rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine obavila je prijepodne na Iliđi treningu u sklopu pripreme za prve dvije utakmice kvalifikacija za Europsko prvenstvo 2024. godine. Naši rukometaši će u glavnom gradu naše zemlje trenirati do srijede kada bi trebali otputovati u Sloveniju. Prvu utakmicu u kvalifikacijama naš tim igra u četvrtak u Sloveniji, dok ćemo tri dana kasnije u dvorani Mirza Delibašić u Sarajevu ugostiti reprezentaciju Crne Gore. Ono što je bitno da mi u ove dvije utakmice, to jest najbitnije u prvoj utakmici sa Slovenijom, pa poslije ćemo razmišljati o Crnoj Gori, da mi kao ekipa, da mi kao reprezentacija smo fokusirani na sebe i da damo svoj maksimum, da vidimo poslije svega toga koliko je to u ovom trenutku. Mislim da sigurno imamo kvalitet koji samo trebamo dokazati u tom nekom vremenu i da će ova reprezentacija imati stvarno lijepu budućnost. Svakako tu konkurišemo Hodžić, Bojić i ja, na kraju će selektor naravno odlučiti ko će biti taj. Ne bježim od te uloge da pokušam i naravno da dadem svoj maksimum, a koliko će to biti dovoljno vidjet ćemo. Ja sam uvjeren u svoj rad i spreman sam da pokušam i naravno da odradim posao koji se očekuje od mene. Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Jutros je u Bosni i Hercegovini bilo umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Slaba kiša je registrirana na području Hercegovine i Krajine. Najniža temperatura izmjerena jutros u 8 sati bila je na Bjelašnici 7, a najviša u Neumu 18 stupnjeva. Danas u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Rijetko može pasti malo kiše. Vjetar slab većinom južnog i jugoistočnog smjera. Najviša dnevna temperatura od 17 do 23 stupnja. Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.